Pa kaže, od potpunosti u postu jeste da čovjek tokom cijelog posta ima nijet za post. Kada kaže da ima nijet za post, misli da ga ne prekida. Nije ono što je poznato kod našeg naroda, po pitanju abdesta, kaže, ko ne misli na abdest, izgubio abdest. I u namazu, ako ne misliš na abdest, šta? Izgubio si abdest. Pa ti je pokvaren onda i namaz. Ne može tako. To nije kazao niko. Tako i nijet. Ne mora čovjek misliti na nijet. Ovdje da ima nijet, misli se da ga ne prekida, da ne odluči, znači čvrsto da prekida šta? Da prekida post. Pa ako bi prekinuo post nijetom, a nije ništa drugo učinio što kvari post, da li u tom slučaju post biva pokvaren? Čovjek samo zanijeti da prekida post. Neću više postiti. Ali nema ništa ni da pojede ni da popije. To je predmet razilaženja među islamskim učenjacima. Ovdje autor spominje po imamu Maliku, po dijelu Al-Mudawwana, da bi trebao da naposti taj dan. Dok Ibn Habib od njega prenosi da nije dužan napostiti taj dan. Jer kažu da čovjek izlazi iz posta čineći nešto što kvari post. A prekid posta nije tom, kažu, neće pokvariti šta? Sam je post. Neki učenjaci kažu napostit će iz sigurnosti. Preventivno će napostiti. A da li čovjek zaista nijetom može pokvariti svoj post? Da li može nijetom pokvariti svoje djelo koje čini? Može. To je ispravnije mišljenje da može. Kako je nijetom startao s tim djelom i neće mu biti primljeno to djelo bez nijeta, tako mu isto neće biti primljeno ni djelo u kome je nijetio, znači prekid. Jer bez nijeta nema šta djela. I on usred djela nijeti, ne radim više to djelo, ne činim ga. Pa kako ga je počeo nijetom, tako ga je presjekao, tako ga je završio sa nijetom. Pa kada bi čovjek usred posta čvrsto odlučio srcem da prekida post, morao bi napostiti taj dan. Morao bi napostiti taj dan. Ne bi mu post bio validan. To je jače i ispravnije mišljenje. Međutim, ako bi čovjek se neodlučan, posti dobrovoljni post, recimo, naravno to pri farzu ne smije tako raditi. Dobrovoljni post posti, pa hoću, neću. Hanuma pije kahvu, sama, on gleda. Pa hoću, pa neću, pa nešto važe, nije pokvaren post. Jer je osnova da je šta? Na nijetu, da ima nijet. Jer mora taj isti čvrsti nijet, mora ga prekinuti isto tako čvrstim nijetom. Ili čvrstim prekidom, jel u redu? A nije dovoljno ta nekako neodlučnost. Međutim, ako bi čovjek odlučio da prekida post, gotovo, to je završeno. Takav post je, po ispravnijem mišljenju, znači, a prekinut i mora ga, ako bi to uradio na farzu, bio bi griješan. Osim Allahu dragi da ima opravdanje, jel? Validno. A pitanje dobrovoljnog posta, jel tako pitanje, kako došlo od Isu, da je čovjek tu emir samoga sebe. Kad želi, može prekinuti. I po ispravnijem mišljenju, ne mora napaštati ono što prekine dobrovoljnog posta.